Evo me u starom Petrovom selu. Ispred crkve Svetog Antona Padovanskog. Vidite kako to lijepo crkva izgleda. Fina, uredna, opiturana, sređena. A zadivio me ovaj mali parkić. Znači, u ovako malom selu ima ovako lijep park. Pogledajte koji je ovdje mir i tišina. Hladovina ispod ovih stoljetnih drveća. Gledajte. A mnogi gradovi sebi ne mogu priuštiti ovakve parkove. A gradonačelnice se hvale na sav glas kako su oni ekolozi. A gledajte ovo. Staro Petrovo selo.